Udruga Zvončići organizirala je obilježavanje Svjetskog dana svjesnosti o autizmu koji se ove godine održava pod geslom Rušimo zajedno barijere autizma, izgradimo pristupačno društvo. Kako djeca s poremećajem iz spektra autizma vide svijet oko sebe i senzorna integracija kod djece s poremećajem iz spektra autizma bile su teme predavanja kojima je danas u Karlovcu obilježen Svjetski dan svjesnosti o autizmu. Obilježavanje je organizirala Udruga Zvončići s ciljem podizanja svijesti o ovom složenom poremećaju koji se najčešće razvije u prve tri godine života. U Hrvatskoj se procjenjuje da svako 68. rođeno dijete ima teškoće s autizmom. Sada ako uzmete da u Karlovačkoj županiji se godišnje rodi sa, znači Karlovačka bolnica plus Ogulinska, oko 1000 djece godišnje, dolazimo do neke brojke od 15 do 20 djece godišnje se rodi iz spektra autizma. Ja bih rekla da to dosta realna brojka, nažalost. Procjenjuje se da u Hrvatskoj živi oko 12.000 osoba s poremećajem iz spektra autizma, no registar još uvijek ne postoji. Mi znamo da u Hrvatskoj postoji osoba koja je voljna napraviti registar autističnih osoba. To je dr. Tomislav Benjak u Hrvatskom javnom zdravstvu. Međutim, njemu jednostavno se ne dostavljaju službeni podaci. Mi smo čak kao udruga dobrovoljno dostavljali podatke. Radi ih nešto Centar socijalnu skrb po službenoj dužnosti. Međutim, liječnici to ne rade, a dužni su to napraviti prema godišnjem izvještaju i zato jednostavno naš registar šteka. Mi smo molili ustanove u našem okruženju da one to bar odrade, međutim, do dana današnjeg nije zaprimljen ni jedan jedini slučaj. Nećemo imati još dugo registar, budemo se tako ponašali. To nam samo šteti, ja ću vam reći zašto nam šteti. Kada mi kao udruga pišemo projekte, pišemo ih jako, jako puno, nemamo službene podatke, nemamo se na što pozvati. Predavanjima organiziranima povodom Svjetskog dana svjesnosti o autizmu odazvao se velik broj posjetitelja. Uz roditelje djece s ovom poteškoćom naučiti više o ovoj temi došli su predstavnici dječjih vrtića i škola. Ovo je 6. godina uzastopce da naša udruga organizira Dan svjesnosti o autizmu. Mi inače kao udruga jako puno surađujemo sa vrtićem, sa školama, sa lokalnim ustanovama. Jednostavno, mi smo ovdje da surađujemo kao mreža usluga, međusobno se pomažemo, savjetujemo i mene ne iznenađuje, naravno veseli me ovakav odazov, ali me ne iznenađuje ovakva posjećenost. Obilježavanju Svjetskog dana svjesnosti o autizmu prisustvovali su i predstavnici grada Karlovca, Karlovačke županije, te zamjenica ministrice demografije, obitelji, mladih i socijalne politike Maja Vučinić-Knežević.